Večeras u Dnevniku donosimo. Na scenu Dana piva sinoć su izašli Deturi Dalmatino. Predsjednica udruge Židovi u Karlovcu Tena Bunčić dio ljeta provela na edukaciji u Izraelu. Budi sretan, budi zdrav, Erasmus Plus projekt u kojem su sudjelovali učenici Karlovačke medicinske škole. Poštovani gledatelji, dobra vam večer. Glazbeni je program na trećem danu Dana piva otvorila grupa Djeca. Nakon njih nastupili su Kojoti, a onda je vrijeme došlo za Opću opasnost. Jedan od naših najpopularnijih bendova i ovoga je puta okupio veliku publiku. U Karlovcu smo bili već nekoliko puta i na danima piva već, ne znam kada, ali bili. Tako da je uglavnom sve poznato što se toga tiče. Karlovac i Opća opasnost funkcioniraju već dugo dobro, tako da ne bi trebalo biti nekakvih velikih problema, ajmo i tako zvati. Čekamo početak ovog zabave i druženja s publikom u Karlovcu, a rock'n'roll i pivo, nepisano pravilo, uvijek su išli zajedno. Nakon odličnog nedjeljnog nastupa Kojota i Opće opasnosti, na scenu Dana piva sinoć su izašli Detur i Dalmatino. Unatoč lošoj prognozi te oblacima koji su se nadvili nad gradom, Karlovčani su se okupili u velikom broju te u sav glas pjevali najveće hitove ovih poznatih bendova. Prvi su na pozornicu stali članovi Detura, a naša ekipa je ranije tijekom tonske probe razgovarala s frontmenom Nenadom Borgudanom, koji je nekoliko puta ponovio koliko voli svirati u Karlovcu. Iako nisu pripremili cjelovečernji koncert, u sati 15 minuta odlučili su odsvirati svoje najveće hitove. Zanimalo nas je što je teže, pripremiti repertoar za kratki koncert ili za dužu varijantu. Pa znaš kaj, uvijek je lakše, moram priznati. Ima manje naravno tih ugođaja u repertoaru, manje tih nijansi. Ali što je kraći repertoar, to nekako više ideš na poznatije pjesme, tako da ono, to kad sviramo 45 minuta, recimo ponekad, ili sat vremena, sat i 15, to su sve nekakve varijante koje već onako uključuju, isključuju izabrane pjesme i bude jako dobro, onako bude bum u glavu, bude vrlo uzbudljivo. Teško je nabrojati sve hitove Detura, ali postoje one neke pjesme na koje publika posebno dobro reagira. Kako gdje, to je nevjerojatno, recimo mi sviramo dosta po okolnim zemljama u Srbiji, kad sviramo Plešen sama je totalni kaos, tako da je recimo to jedna od pjesama. Ono što i tamo i ovdje ili u Bosni ili u Sloveniji gdje god dođemo, Crna Gora je slično, to je da je snijeg svugdje, vrlo bitna pjesma. A dalje onda ima puno pjesma, Zaljubila sam se recimo, isto pjesma na koju svi onako sjajno reagiraju pred kraj nekog repertoara našeg je obično Tvoje lice se promijenilo, Mjesec, ima tih pjesama na koje ljudi daleko recimo, Srce veliko, tak ima ih par desetak na koje ljudi sjajno reagiraju. Nakon odlaska glavne pjevačice Đine Damjanović, bend je odlučio nastaviti s dvije vokalistice, a Nenad kaže da su odmah kliknuli i smatra da je to bila odlična odluka. Nekad nas je bilo pet u samom bendu, sad nas je šest. To je sad energija dvije žene, što je drugačije od energije jedne žene, naravno. Nekako je šarenije, veselije, rekao bih. Mirišljavije, ako to tako mogu reći, zajebavam se. No dobro, super je i to je nekakva kvaliteta koja nam je dala i zvučno, naravno, neku nadogradnju. Sad je to puno zanimljivije harmonije nego što je bilo nekada. Nastupi su vrlo zabavni, ali to sad interakcija tri pjevača, u ovom slučaju tri pjevačice i mene. Tako da, dosta je zabavno i dopada nam se ovaj koncept, to jest nekako je smišljeno, je naravno postavljen tako, ima svoje razloge, a evo sad sam neke nabrojao. Nismo propustili priliku porazgovarati ni sa Ivom Jagnićem i Zdravkom Sunarom iz Dalmatina i to netom prije izlaska na stage. Ovo im je prvi put da sviraju u Karlovcu, ali nadaju se ne i posljednji. Znam da je to lipi grad sa nekih 50 tisuća stanovnika i da vole slušati grupu Dalmatina. A i mi volimo Karlovac i mislim da ćemo se večeras jako lijepo upoznati. Od svih njihovih pjesama na koncertima nekako najbolje prolazi Dajem ti rič i to već godinama, ističe frontman Ivo. Moram naglasiti da je pisma snimljena 2003. godine
prije 4, mi je sve ove godine sviramo, međutim prije 4-5 godina doživljala je nekakav nevjerojatni revival, sama od sebe iskrsla, doslovno iskrsla i kažem, evo, stvarno ti mladi ljudi je nevjerojatno vole i slušaju i pivaju. Dobro, to je Dajem ti riš, to je Ditelina četiri lista, dvi sese, Blizanke, Bura, Okriče i tako dalje, teško reći. Ljudi koji nas prate vole to, mi smo i beskrajno zahvalni i eto, još jedan po ovom koristimo prigodu da ih se zahvalimo. Na kraju smo dobili i odgovor na ono vječno pitanje. Koja je tajna uspjeha i dugovječnosti ovog benda? Tajna je u našoj ludosti, jer ovo raditi, ovo je jako težak posao, pravi, surovi muški posao. Htio sam se malo našaliti. Mi obožavamo glazbu, nikad je nismo gledali iz nekog financijskog aspekta, puno volimo to što radimo i to je razlog te, ako ti tako kažeš, dugovječnost. Svakako trebate voliti glazbu i trebate biti strpljivi. Jednog dana se otvore sva vrata, mi to nismo očekivali, ali Bogu hvala što se to dogodilo s vama. Hvala svima koji nas vole, volimo mi vas i pozdravljamo gledatelje i gledateljice Karlovačke televizije, želimo vam sve najbolje. Dane piva večera zatvara Nina Badrić, stoga vjerujemo da publike neće nedostajati. Paviljon Kacler, omiljena suvenirnica, muzej, galerija, trezor karlovačke kulture i povijesti, te najdraže sastajalište mnogih Karlovčana, ovih je dana ukrašen suvenirima Dana piva. Također u izlogu se nalazi izložba Povijest Dana piva u razdoblju od 1984. do danas. O, pa to je dugogodišnje kolekcionarska strast u stvari. Dio tih predmeta je moje obiteljsko nasljeđe, dio predmeta je doniran od naših Karlovčana koji su u podrumima skrivali te stvari godinama i desetljećima i onda su zaključili da ipak pametnije da bude tu u izlogu da se vidi nego da bude kod njih u podrumu jer nema smisla, ne? Prvi vikend u rujnu već je tradicionalno rezerviran za Štrudla Fest. Što vas sve očekuje na ovogodišnjem najslađem festivalu i kakav je program, doznajte u prilogu. Na festivalu će gostovati Nikola Tesla Experience Centar, Akvatika, Glazbena škola Karlovac i Autoklub 4 Rijeke. Naravno, uz spomenute, tu su još mnogi OPG-ovci i ljudi dobre volje koji će održavati najrazličitije radionice. Za svakog ponešto. Od najmlađih do onih nešto starijih. Mislim da nam je već svima kroz ove godine jasno da je Štrudla Fest primjer kako se, kad se male ruke slože, može zaista napraviti nešto dobro za cijelu zajednicu i to vidimo u Jaškovu iz godine u godinu sve veći broj i izlagača, ne samo sa područja Ozlje i Karlovačke županije, nego i iz drugih županija, pa imamo i izlagače iz Slovenije. To zaista govori koliko se tamo može promovirati i na kraju krajeva i prodati. To su sve krasne stvari i one nas motiviraju. Štrudla Fest je stvarno napravljen na temeljima sa jako puno dobre volje, ljubavi prema svome kraju, prema tradicionalnoj gastronomiji i prema ljepotama našeg cijelog kraja. Različite vrste štrudli, niz radionica i koncerti samo su mali dijelić onoga što posjetitelje očekuje na ovogodišnjem izdanju Štrudla Festa. Ovu manifestaciju koja zasigurno, kako ste i sami rekli, je veliki doprinos i turističkom razvoju, a time ću reći i gospodarskom razvoju naše županije. Jer evo, u tjednu Štrudle, gdje od jučerašnjeg datuma, dakle od 28. pa do 10. rujna, zapravo 41 ugostiteljski objekt diljem naše županije, bilo da je to OPG, restoran ili hotel, će promovirati i time prevlačiti sladokusce ili slanokusce, probati štrudlu koja je zapravo tradicionalni proizvod naših baka i gdje će sigurno u sve sadržaje koje nudite vi u Jaškovu, ali i diljem naše županije, a vrijeme nam je lijepo, privući goste ne samo iz naše županije, već i susjednih županija. Pa evo i prošlih godina bio je to i međunarodni susret, imali smo priliku svjedočiti da je bilo ugostitelja, da je bilo turista koji su se sa mora vraćali kući i zemalja u okruženju. U petak 1. rujna će festival otvoriti u 17.30 gastroradionica. U 19 će biti Štrudla pub quiz u organizaciji Krešimira Sučevića Međerala, poznatog televizijskog lica. Na večeru 20 sati slijedi koncert Luke Nižetića koji će se pobrinuti za dobru atmosferu.
Nakon 3 godine ponovno se vraća natjecanje, odnosno izbor najbolje štrudle Hrvatske, koji će se održati u subotu 2. rujna. Ove godine je bio rekordan interes za to natjecanje, pa vjerujemo da štrudle neće razočarati. Nadalje, za najmlađe je HGSS pripremio zipline. Tu će naravno biti još mnoge radionice za djecu. Na kulinarskim radionicama posjetitelji će moći saznati odgovore na mnoga pitanja gdje će kuhari riješiti sve njihove dileme vezane uz pripravu štrudle. Doista jedna prilika da naši OPG-ovci, naši poljoprivrednici prodaju u tim danima svoje proizvode, jer se nadam da u tim našim štrudlama, bile one slatke ili slane, ima što više domaćih proizvoda. A ujedno ću reći koliko je to Karlovačkoj županiji važno, dokazuje prije svega da je Karlovačka županija za promociju turizma u 2023. godini osigurala 80 000 eura, što za potporu u infrastrukturi, a što upravo za manifestacije. Gotovo pola od 80 000 eura je za manifestacije, koje će sigurno i produljiti turističku ponudu, turističku sezonu, ali i sadržajnije je obogatiti. Posljednjeg dana festivala u nedjelju, festival će zatvoriti koncert Filipa Rudana, koji počinje već u 17 sati. Svake godine ovaj slatki festival sve je veći, pa ga tako ove godine možemo pronaći na nekoliko lokacija. Osim centralnog događanja u Jaškovu, posjetitelji će moći uživati u štrudlama i na Grdunu, u Brođanima i u Slapnom. Za mnoge poljoprivrednike, pa i vinogradare, ova je godina zbog klimatskih izazova bila iznimno zahtjevna. Zato i vinogradari mjesec dana prije berbe s nevjericom iščekuju što će im ona donijeti. Svi su složni kako je za sad berbu teško prognozirati i po kvaliteti i po kvantiteti. Ona će biti i manja količinski u velikoj većini vinograda, a kvalitetno znamo da kad zelena masa koja hrani grozdić od razvoja do berbe nije dovoljno zelene mase koja je bolesna, i sada se vidi u vinogradima gdje je bio veliki zahvat peronospore, da već lišća ima 30% manje, a za 10 dana ja mislim da će možda to biti 50, 60, 70% manje, a sad je najosjetljivije vrijeme, počelo je zrioba, ranije sorte već pred jedno 2 tjedna su počele onak intenzivno zrelit, sad je to počelo kasnije sorte i crvene, odnosno crne i graševina, a zelene mase nema, odnosno bolesna je, tako da će kvaliteta biti isto u takvim vinogradima jako, jako loša. Prošlu godinu muškat koji je tu s moje desne strane brali smo 10.9. sad očekujem neki 10, možda i 14 dana kasnije, 10 sigurno. Tako da neki u prosjeku 2 tjedna kasnije. Graševina kraj 9. znači kasnije sorte početak 10. Ali to će sve vremenske prilike još odrediti. I dok neki ljeto provode na moru, drugi na planinama, treće vrijeme koriste za istraživanje vlastitih korijena. U nastavku pogledajte jednu takvu priču. Karlovčanka Tena Bunčić porijeklom je Židovka. Iako je većina njene obitelji nestala u ratnom vihoru Drugog svjetskog rata, posljednjih godina oživljava se tradicija koju su nekad čuvale neke od najuglednijih karlovačkih obitelji. Nekako ta zemlja Izrael je svima privlačna i ljudi koji nemaju veze sa direktne ili indirektne, jel, sa Izraelom, negdje imaju onako potajnu želju posjetiti tu državu. A ja imam još motiv više, jer kako potičem iz židovske obitelji sa mamine strane, moji daljni preci su od tamo, ne? A i rođaci preživjeli, koji su preživjeli holokaust, jel? Žive sad tamo, tako da nekako sve to skupa i moje ovo istraživanje o Židovima u našem gradu, mislim da je jedna od stepenica, logična stepenica u mom istraživanju, je da
posjetim Izrael. I onda mi se pružila prilika. Zahvaljujući projektu financiranom od Ministarstva kulture, Tena Bunčić je u Izraelu sudjelovala u brojnim edukacijama. Posjetila je znamenitosti poput Zida plača, a neplanirano je upoznala i članova obitelji za koje nije znala 80 godina. Izidor, i sad došla sam do Izidora, tuda kreće ta priča. Izidor, on je imao dvije kćeri, Rutu i Gerdu. I Ruta je 39. godine bila trudna. Išla je brodom za Izrael. I onda je na brodu rodila djevojčicu i dala je ime Braha. A Braha na hebrejskom znači blagoslov. Imam fotografiju baš sa broda, mala Braha u koljevci nekoj, kutiji, nisu imali koljevku na brodu tom, kutiji nekoj. I sa Brahom sam se sad susrela u Izraelu kad sam bila, sa Brahom, njenim sinom, kćeri i potomcima, znači njih 10 je bilo. S njima sam bila na jednoj večeri. Odnijela sam im suvenire iz Karlovca, pozvala naravno da dođu. Napravila mi jedan lijepi album sa fotografijama koje imam i sa fotografijama iz Holešova, iz rodnog grada Davida i Izidora. Jel? Tena Bunčić povukla je i paralelu s radom udruge Židovi u Karlovcu. Kada moja udruga ne okuplja samo Židove, znači, mi se zovemo Židovi u Karlovcu jer nekako je krenuo taj projekt Židovi u Karlovcu, pa već smo zavrtili tu jednu priču, onda smo ostavili taj naziv kao takav. Inače, udruga za očuvanje židovske baštine i kulture Židovi u Karlovcu, to je puni naziv udruge. Ne? I to i radimo, evo, mislim, mnogi već sad znaju, vaši gledatelji i naši sugrađani, stvarno evo u zadnjih par godina se puno toga napravilo i puno imamo plano. Mislim, meni veli, joj, pa vi stalno nešto imate. Rekao, 80 godina se nije ništa pričalo o tome, mi ne znamo od kuda krenemo. Mi imamo toliko toga, ne? Tako da ispustat ćemo pa ćemo se smiriti. Jedini problem udruzi je nedostatak prostora. Tamo se želi formirati mali muzej za kojeg iz udruge tvrde da su u svijetu vrlo posjećeni. Budi sretan, budi zdrav. Vrijedan je Erasmus Plus projekt u kojem su sudjelovali učenici Karlovačke medicinske škole. Projekt je obuhvaćao dvotjedno obavljanje stručne prakse u Sloveniji u centru slepih, slabovidnih i starejših osoba Škofja Loka. Tamo su naši mladi medicinari formalno i neformalno učili, jačali kompetencije, poboljšavali komunikacijske vještine i participirali u stvaranju uključivog, ravnopravnog, etičnog i empatičnog društva. Kroz aktivnosti unutar projekta naglašena je i borba protiv klimatskih promjena i briga za okoliš, i to pravilnim razvrstavanjem te odlaganjem otpada, racionalnom potrošnjom energenata, odabirom održivih opcija prijevoza. U slobodno vrijeme učenici su jačali socijalne kompetencije, obilazili kulturološke znamenitosti, odgovorno održavali stambeni prostor te vodili dokumentaciju u skladu s potrebama projekta. Po prvi put je medicinska škola u ovakvom projektu i na to smo baš onako ponosni jer smo se usudili, i to u uvjetima koji baš nisu nekako ono bili naklonjeni nama, iz razloga što je sada medicinska škola u rekonstrukciji i što smo zapravo već od drugog polugodišta raseljeni na dvije lokacije. Ipak uspjeli smo sve napraviti kako treba i onako kako smo zacrtali u našim planovima, a to je da smo otišli u Škofju Loku i da smo tamo obavili stručnu praksu u Centru slijepih, slabovidnih i starijih osoba. A učenici su bili onako malo, to im je prvi projekt, pa su se prvi put suočili sa tim projektnim obavezama. Znači, kad su potpisali ugovor, onda su morali prisustvovati svim pripremama. Pripreme su bile jezične, kulturološke i radilo se o ekološkim pripremama, znači očuvanje okoliša i zbrinjavanje
otpada, odnosno razvrstavanje i zbrinjavanje otpada. Svi su sudjelovali, bilo ih je 24, ali su onda poslije toga u dvije grupe odlazili u Škofiju Loku. Svim sudionicima projekta od velike pomoći prije samog odlaska u Sloveniju bile su Karlovačke udruge slijepih osoba, a njihovi predsjednici Denis Velimirović i Mirsad Bečirović pokušali su ih pripremiti na sve ono što bi trebali znati i kako uopće pristupati slijepim osobama. Mi smo kao škola već i prije nekako imali suradnju sa udrugom USKA, a sa udrugom slijepih i slabovidnih Karlovačke županije je nekako se intenzivirala ta suradnja baš negdje oko ovog projekta. I ono što nam je jako drago, naravno oni su nam jako puno pomogli u pripremama jer smo mogli razumjeti neke stvari i dali su nam upute kako se ponašati sa slijepom i slabovidnom osobom općenito u zajednici, znači što bi svaki građanin trebao znati. A to nam je bilo od jako velike važnosti zato što kad su došli tamo učenici, kad su počeli raditi specijalizirani pristup tim osobama, bilo im je sve skupa razumljivije. Moramo računati na to da je jezik drugačiji i da su se oni morali snaći u novoj okolini. Inače, centar u Škofiji Loki ne brine samo o slijepim osobama, već su posljednjih nekoliko godina proširili skrb i na starije i nemoćne. Bilo je tu puno aktivnosti, zanimljivih radionica za naše učenike koje će zasigurno pamtiti cijeli život. Interesantne su bile radionice u kojima su naši učenici mogli vidjeti kako je biti u ulozi toj, kako je živjeti kad ne vidiš i kad ti moraš svakodnevne aktivnosti obavljati, a ne vidiš. Onda recimo što je bilo interesantno, kako se jako daje pažnja očuvanju dostojanstva svake takve osobe, jer recimo njihova je odjeća obilježena sa nekim cvjetićem, kockicom ili s nečim što oni taktilnim nešto što oni mogu napipati, da znaju da li danas nose rozo ili bijelo ili šta će s čim spariti. Znači na svaki taj detalj se stavlja naglasak i to je jako bitno da učenici imaju taj pristup, znači odmah profesionalno i sa očuvanjem dostojanstva pristupaju svakoj osobi. Naši medicinari čak su i pekli kolače sa korisnicima centra. Slavili su se rođendani, pjevalo se i plesalo, stvarala neka nova prijateljstva. Učenici su nakon povratka u Karlovac rekli da im je to bio najbolji doživljaj u cijelom školovanju, a Valerija smatra da bi svaka nova generacija trebala sudjelovati u ovako vrijednim projektima, jer benefiti su neprocjenjivi. Streljački savez Karlovačke županije i ove je godine organizirao memorijalni turnir Čaba kao i otvoreno prvenstvo Karlovačke županije u VK pištolju i VK puški PAP. Dirigiranje je čin vođenja glazbene izvedbe vidljivim gestama. Orkestri, zborovi, koncertne skupine i drugi ansambli obično imaju dirigenta. Ne postoje apsolutna pravila kako pravilno dirigirati, ali postoji mnogo različitih stilova dirigiranja. Glavne odgovornosti dirigenta su određivanje brzine izvedbe, pripremanje i oblikovanje zvuka ansambla. Karlovčanima poznati mladi dirigent Veton Marevci kazao nam je nešto više o samim zadaćama dirigenta. Član orkestra ima, znači, note svoje. Ima svoju dionicu. Međutim, nema note, recimo jedan violinist nema note od klarineta ili od trube. I obrnuto, a vi kao dirigent ste jedini koji imate cijeli pregled igre, da tako kažem. Znači, vi u trenutku stvaranja, pogotovo na probama, a onda i na samom koncertu, ali na probama je 90% tog posla se napravi. Zapravo tražite najbolji mogući način kako da postavite te glazbeniku najbolju moguću formaciju, da se tako izrazim, nogometnim nekim žanrom, da bi ostvarili pobjedu. Jel? Ima tu, znači, miks je to nekakvog trenera, producenta glazbenog, vojskovođe, ne znam, svašta nešto, samo što je razlika između svih tih zanimanja i mog, da ja mogu u trenutku izvedbe, u trenutku stvaranja, dakle i na samom koncertu, mogu promijeniti smjer kretanja,
glazbe i to doslovno sa jednim pokretom. Kao dirigent klasične glazbe koji je surađivao sa mnogim ansamblima diljem Hrvatske, naravno ima i svoje mišljenje o onome što je najbitnije u glazbi. Objasnio je kako danas mladi ljudi uglavnom nemaju dovoljno koncentracije za uživanje u dužim glazbenim dijelima, kao što je to nekada bilo. Jednostavno, moć opažanja i pažnje je puno slabija. Više ni pjesme ovog estradnog ili ne znam, pop rock tipa, ko se nekad radio Stairway to Heaven ili ne znam, sva remek dijela Pink Floyda gdje bi išao, ne znam, cijeli album je bio praktički jedna pjesma, danas ne postoji. Danas je pjesma se napravi od 2 minute jer jednostavno djeca scrolla, idu dalje. Za mene je sve dobro dok ja vidim da je uložen neki trud. Mm-hmm. Ako vidim da je neko znanje iza toga, neko iskustvo, neko vrijeme, da je netko sjedio u tom studiju i razmišljao nešto o tome, onda mi je to zaista svejedno, je li to pop, rock, jazz, metal, trap ili ne znam šta. Međutim, problem je da se danas dosta ne dosta, nego vi možete danas nasnimiti pjesmu u sat vremena. A Beatlesi nisu baš to tako radili, oni bi jednostavno našli se pa bi razmišljali o tome. Kroz razgovor s Vetonom saznajemo puno mišljenja o glazbi koje većina klasičnih glazbenika sa njime dijeli. Njegov je put u glazbi započeo od samoga djetinjstva, a dirigentsku palicu danas ne bi mijenjao za nijedan drugi instrument. Ako vas zanima dirigiranje ili rad ovog mladog dirigenta, toplo vas pozivamo da pogledate razgovor s Vetonom u našoj emisiji Ravnopravni. Promjenjivo u zapadnim krajevima i pretežno oblačno, povremeno s kišom, uglavnom na sjevernom Jadranu i obilnijom. Lokalno su mogući i pljuskovi s grmljavinom, posebice duž obale i jače izraženi. Vjetar slab do umjeren, sjeverni i sjeveroistočni, na istoku i sjeverozapadni. Na Jadranu jugozapadnjak i jugo u okretanju na buru, najprije na sjevernom dijelu. Jutarnja temperatura zraka od 12 do 16, na Jadranu između 18 i 22. Najviša dnevna većinom od 20 do 26 stupnjeva. Pojačan promet očekuje se na autocestama i cestama u smjeru mora i u smjeru unutrašnjosti, Zagrebačkoj i Riječkoj obilaznici, na većini cesta u priobalju, Jadranskoj magistrali, u trajektnim lukama i pristaništima te na pojedinim graničnim prijelazima. Na pojedinim dionicama autocesta, posebice u zonama odmorišta, tunela i naplata, mogući su povremeni zastoji i kolone. Zbog kiše i pljuskova bit će mokrih i skliskih kolnika. Vozačima savjetujemo da prilagode brzinu i način vožnje uvjetima na cestama, poručuju iz HAK-a. Poštovani gledatelji, hvala na pozornosti i doviđenja.